U Frankfurtu na Majni niz startupova iz Hrvatske, mladih poduzeća s globalnim potencijalom, pokušavaju se povezati s njemačkim tvrtkama i industrijom. U tome im pomaže Hrvatski gospodarski savez Njemačke. U protekla 2 desetljeća postao je važna platforma za razmjenu poslovnih prilika. A kakve se pružaju našim tvrtkama na tom tržištu, doznala je Ela Šeremet. Njemačka oduvijek privlači tehnološke tvrtke, posebno one sa svjetskim potencijalom. Hrvatski gospodarski savez Njemačke pomaže povezati tvrtke iz Hrvatske i njemačka poduzeća. Mislim da je jako puno potencijala između njemačke i hrvatske tech scene, ali i gospodarstva općenito. Potpuno smo nekako, što bi se reklo, in alignment po pitanju svih nekih gospodarskih pitanja, a i geografskih, a i političkih, a i ekonomskih. Imamo nekoliko tvrtki iz Hrvatske, start-upove, etablirane tvrtke gdje možemo pokazati ovdje u Njemačkoj što više što Hrvatska može i gdje ih možemo još bolje spojiti sa njemačkom industrijom i to je nama bilo bitno u stvaranju ovoga foruma. Upravo su savjetovanje i olakšavanje ulaganja neke od njihovih glavnih misija. A što sve hrvatske tvrtke mogu, pokazali su i brojni start-upovi. Među njima je i onaj koji razvija aplikaciju za djecu i obitelji kako bi bolje i kvalitetnije iskoristili vrijeme koje provode na svojim pametnim uređajima. Vrlo je zanimljivo dobiti sve te informacije i vidjeti goleme korelacije između Hrvatske i Njemačke, na primjer automobila. Svi bismo mi koji imamo start-up tvrtke trebali iskoristiti prednost visoko kvalificiranih, talentiranih ljudi u Hrvatskoj i to što radimo s njima na izgradnji tako sjajnog proizvoda kao što su naše mrežne stranice. Broj visoko kvalificiranih mladih koji pokreću svoje biznise u Hrvatskoj raste iz godine u godinu. Tako do sada kod nas posluje već više od 500 start-upova. Da Hrvatska ima produktivne i konkurentne tvrtke svjedoči njihovo lagano probijanje na svjetska tržišta. Jedan je od takvih poduzetnika i Anto, koji je upravo s pomoću start-up natjecanja pokrenuo vlastiti posao. Mislim da svima nekako odgovara ta pozicija. U Europskoj smo uniji pa samim time to čini lakše poslovanje s Europskom unijom, ali i nekako testiranje, konkretno u našem slučaju Hrvatska je jako poznata po sportu, mi smo imali jako dobru priliku testirati sustav sa sportašima ovdje jer imali smo tu mogućnost i tu opciju. Vjerujem da zapravo svima odgovara to da mogu zapravo sa lokalnim korisnicima sve testirati, a Hrvatska je već digitalna. Anto je svoju ljubav prema sportu pretvorio u posao. Baš poput njega i 2 profesorice s Agronomskog fakulteta svoje su znanje usmjerile u start-up tvrtku. Tvrtka se bavi razvojem i unapređenjem tehnologija za zaštitu bilja i za očuvanje okoliša. Mi na fakultetu inače radimo na odsjeku za fitomedicinu i tu se bavimo različitim tehnologijama zaštite bilja u poljoprivredi. Znači, naš glavni modus je primjena pesticida za zaštitu bilja, unapređenje proizvodnje, očuvanje prinosa i tako dalje. Uspjeh naših tvrtki odražava se na gospodarstvo, pa tako od 2022. godine IT sektor bilježi rast od 80%, dok su prihodi dosegnuli zaradu od 3,4 milijarde eura. Ovakav rast osigurava suradnju koju njemački, ali i drugi investitori objeručke prihvaćaju. Drago mi je što sam danas ovdje, gdje se razmjenjuju ideje o tehnološkim temama s jedne strane i s druge strane o tome kako se ljudi koriste novim tehnologijama, a osobito o temi koja nas posebno zanima i koju intenzivno istražujemo. Što nova tehnologija čini s čovjekom u pogledu očekivanja? Takvom razmjenom mišljenja možemo itekako napredovati u smislu europske ideje razvijanja tehnologija, ali i ponude kulturno specifičnih rješenja. Veselim se umrežavanju s obje strane. Smatram da je vrlo važno da postoji razmjena misli i ideja te mogućnost približavanju digitalnoj transformaciji. Konferencije poput ove omogućuju transfer hrvatskih znanja i vještina na svjetska tržišta.